Poštovani gledatelji, dobro večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Što sve donosi najnovija mini mirovinska reforma? Zašto se od početka nove godine planira izdvajati 5% novca iz drugog mirovinskog stupa u alternativni fond pod državnom kontrolom? Je li to tiha nacionalizacija privatnih uplata? Je li povećanje jednokratnih isplata pri odlasku u mirovinu na 20% ušteđenog kapitala dobar potez ili destabilizira sustav? Kako pomoći umirovljenicima koji su na pragu siromaštva? To analiziramo večeras u Otvorenom. A gosti Otvorenog su potpredsjednik Hrvatskog sabora, ujedno i predsjednik socijaldemokrata Davorko Vidović. Dobar večer. Dobar večer. S nama je i Melita Čičak, ravnateljica Uprave za mirovinski sustav resornog ministarstva. Dobar večer. Dobar večer. Potom saborska zastupnica stranke Centar, Marijana Puljak. Dobar večer. Dobar večer. I Silvano Hrelja, nezavisni saborski zastupnik. Dobar večer. Dobar večer. Gospođo Čičak, krenimo od vas. Zašto se opet kreće u još jednu mirovinsku reformu? Kontinuirano imamo neke mirovinske reforme i zašto tih 5% kapitala iz drugog stupa izdvajate u investicijski fond koji je opet pod kontrolom države? Ne krećemo ponovno u novu mirovinsku reformu, nego u nastavak mirovinske reforme, jer mirovinski sustav je jedno živo tkivo koje se stalno treba pratiti sukladno ovim vrlo izazovnim vremenima i gospodarskim inflatornim pritiscima, demografskim kretanjima i starenja stanovništva. Trebamo stalno intervenirati u cilju osiguranja održivosti i adekvatnosti. Ja bih prvo podsjetila da smo mi početkom godine napravili mini reformu prvog mirovinskog stupa i za više od 500.000 naših umirovljenika povećali mirovine, i to obiteljske za 10%, najniže za 3%, i uveli izuzetan institut u naš sustav, a to je dodatak, obiteljski dodatak uz osobnu mirovinu od 27%. Nakon tih intervencija, izuzetno značajni, kao što sam rekla, za 500.000 naših sugrađana, obzirom da se radi o prvom stupu, a mi imamo mišoviti mirovinski sustav, došlo je vrijeme da napravimo odgovarajuće iskorake u kapitaliziranoj mirovinskoj štednji. Vi znate da imamo 2.300.000 osiguranika i nešto više od 19 milijardi eura u drugom stupu. Istina, imamo tek 15.000 korisnika mirovina iz drugog stupa, međutim, oni su od velikog našeg interesa i potrebe stvaranja preduvjeta da u srednjoročnom i dugoročnom razdoblju osiguramo uvjete za dalji nastavak mirovinske reforme, odnosno tog mišovitog sustava u kojem mi vjerujemo, ali mislimo da samo na taj način možemo osigurati primjerene mirovine. I što onda iz tog drugog stupa uzimate milijardu eura i prebacujete u novi fond? Kakav će to biti fond? Mirovinskom ovom mini reformom, kao što ste rekli, drugog i trećeg stupa, uvode se mnogobrojne mjere u cilju osiguranja većeg broja umirovljenika koji će biti u prvom i drugom stupu. Administrativno rasterećujemo sustav, smanjujemo naknadu za upravljanje, ukidamo ulaznu naknadu, stvaramo preduvjete za povećanje prinosa. Mi moramo osigurati povećanje prinosa, jer u konačnici i svrha mirovinskog sustava nije samo kapitalizacija. To je samo prva faza. Smisao mirovinskog sustava kapitalizirane štednje je osigurati primjerene mirovine. A kako ćemo to osigurati? Na način da moramo osigurati veće prinose, osigurati nove oblike ulaganja u nove klase mirovine. Moramo poticati obvezne mirovinske fondove da ulažu u hrvatsko gospodarstvo. I slijedom toga, jedna od naših mjera u okviru mnogobrojnih, jer radi se o paketu od čak 4 zakona, je osnivanje pretpostavki za osnivanje danas sutra alternativnog investicijskog fonda sa državnom garancijom koji bi ulagao u hrvatsko gospodarstvo, koji bi slijedom toga generirao nova radna mjesta, osiguravao veće prinose, bio rizični fond ili kako veće mirovine. Alternativni investicijski fond je rizičniji fond po samoj svojoj prirodi, međutim, on bi naravno imao državnu garanciju. Činjenica je da je njegova rizičnost u razini rizika ulaganja u državne obveznice. Ništa rizičnije od toga. Pretpostavke za to su da će danas sutra, kada zakon stupi na snagu, ukoliko alternativni investicijski fond iskaže interes za takva neka ulaganja, Ministarstvu financija dostaviti cjelovitu analizu, znači gdje i kako misle ulagati, odnosno strategiju, samu procjenu fiskalnog učinka takvog ulaganja na državni proračun i eventualno rizike koje postoje u slučaju
cijelog tog procesa. Nakon toga će Ministarstvo financija procijeniti da li je takvo ulaganje odgovarajuće i preporučit će da vlada donese eventualnu odluku o toj garanciji. Da čujemo i ostale. Evo, krenimo od vas, gospođo Puljak. Što vi kažete na ovo? Ovo je dobar plan. Da pojednostavnimo za naše gledateljice i gledatelje o čemu se radi. Dakle, ovim zakonom vlada naređuje drugom mirovinskom stupu, fondovima, dakle da 5% svoje neto imovine, odnosno to u ovom trenutku iznosi milijardu eura, prebace u taj takozvani alternativni investicijski fond sa državnom garancijom. Ja napominjem da je to jedna inovacija u svijetu, takvog fonda alternativnog, dakle investicijskog fonda sa državnom garancijom, ne postoji nigdje u svijetu. U literaturi, u Europi, u OECD zemljama, u svijetu ne postoji takav fond. To znači da će vlada, odnosno država, vjerojatno osnovati fond ili vrlo vjerojatno ovaj kapitalni fond koji trenutno postoji prebaciti u taj model fonda sa državnom garancijom. Dakle, što će se dogoditi? To je jedan, kako je rekla gospođa, rizični fond, ali čim ima državnu garanciju, znači da onaj ko upravlja tim fondom upašće vjerojatno u jedan moralni hazard, moći će investirati tu imovinu, dakle, puno rizičnije nego inače, jer zašto bi vodio računa kad će imati garanciju države da pokrije povrat. Dakle, to je jedna, jednostavnim rječnikom rečeno, jedna pljačka privatne imovine, jer recimo, evo, gdje bi mogao završiti novac iz takvog jednog alternativnog investicijskog fonda koji ulaže u dionice? Pa, na primjer, evo, uskoro ENA grupa izlazi na burzu, stavit će dionice ili dakle na burzu, mogao bi uzeti dionice ENA grupe i dakle gospodin Vujnovac bi sa tim novcima, dakle koje dobije, mogao bi kasnije ulagati i kupovati na primjer Fortenovu. To je jednostavno jedna prikrivena državna subvencija koja je zabranjena svim evropskim pravilima. Kako odgovarate na ovo, gospođo? Ja moram apsolutno na ovo reagirati. Znači, kao prvo mehanizme državnih garancija su poznati u sustavu investicijskih fondova i uopće nije točno da na bilo koji način ćemo dovesti u pitanje sredstva naših građana u drugom mirovinskom stupu. Što više, ideja je upravo da unatoč tome što su obvezni mirovinski fondovi do sada privredili ili doprinijeli do 19 milijardi, mi da bi osigurali primjerene mirovine u budućnosti moramo osigurati na načine na koji način će oni dalje ulagati. I kao što sam rekla, ideja ovog alternativnog investicijskog fonda sa državnom garancijom je upravo ulaganje u hrvatsko gospodarstvo. Mislim da nam to svima mora biti cilj. Otvaranje i generiranje novih radnih mjesta, veći prinosi i veće mirovine. I ovakve priče i zastrašivanje javnosti su stvarno neozbiljne. Ja moram reći odgovorno da je ovaj prijedlog iznjedrila struka financijskih i pravnih stručnjaka i na razini ministarstva našega rada i mirovinskog sustava obitelji socijalne politike, ministarstva financija, Hrvatske agencije za nadzor financijskih usluga kao i središnjeg registra osiguranika gdje smo zajednički i također voditi se preporukama OECD-a. Vi znate da smo mi u postupku pridruživanja toj međunarodnoj organizaciji, da je potrebno na odgovarajući način smanjimo ulaganja u državne obveznice i osiguramo veće ulaganje u vlasničke papire i druge oblike ulaganja koje će doprinijeti većim prinosima. Ajmo i ostalo uključiti. Gospodine Vidoviću, što vi kažete na ovo? Vi ste u stvari osmislili ovaj, u stvari za vrijeme vašeg ministrovanja je uveden drugi stup, ili tako? Tako je. I treći. Prvo, ajde treći. Da kažem nešto u prilog ovim mjerama koje su evo, bile sad u Hrvatskom saboru o kojima ćemo glasati, da su dobar prilog jačanju i poboljšanju kapaciteta drugog mirovinskog stupa. Posebno se to odnosi na činjenicu da se omogućava i veća mogućnost, znači 20% uzimanja jednokratnoga na početku isplate mirovina, što je dobro. Ja bih se zalagao i za veću mogućnost fleksibilnijega, znači participiranja
samih korisnika budućih umirovljenika, pa primjerice u slučaju bolesti, u slučaju, ne znam, kupnje prve nekretnine i tako dalje, da se ta sredstva mogu u određenim, vrlo preciziranim okolnostima povući i tako dalje. Mislim da je dobro što se išlo u nekoliko navrata prema pojeftinjenju zapravo poslovanja, smanjenju tih naknada, ulaznih naknada se, i to se kontinuirano već godinama radi i pojeftinjuje zapravo i povećava se na neki način efikasnost i ono što će u budućem umirovljenici dobiti. Kad je riječ o ovom alternativnom mirovinskom fondu, ja sam vrlo skeptičan, ne samo iz ovih razloga koje je sada navela gospođa Puljak, nego i zbog činjenice da ne znam što zapravo stoji iza te cijele priče. Mi ne znamo u što bi se tih milijardu eura ili 7,5 milijardi kuna, u što bi se one uložile. Postoji opravdana bojazan da bi država na taj način doista ušla u nešto što nije niti uobičajeno, niti primjereno način na koji funkcioniraju mirovinski fondovi drugdje u svijetu. Norveški mirovinski fond, najbogatiji na svijetu, ja mislim danas polažu sa 3% svjetskih dionica. Holandci. I u Hrvatskoj čak imaju udjele u nekim poduzećima. Oni se pune sa naftom iz Sjevernog mora, to ne njihovo. Tako je, ali to je državni fond, to nije privatni fond. To država ulaže zapravo i ostavlja za budućnost, za buduće generacije. Dakle, tamo se radi o nečemu sasvim drugo što nema nikakve veze s ovim. A tamo je zabranjeno čak investiranje u norveške firme. Čak zabranjeno. Dakle, nije smisao uvođenja drugoga stupa, između ostaloga, kao jedna od trećih, četvrtih razloga zašto smo išli u kapitaliziranu mirovinsku štednju, je bio da se dinamizira, pazite, prije 21 godinu, da se dinamizira i tržište kapitala. To je bio jedan od smislova. Ali temeljni smisao je bio i ostao zaštita, ne primarno znači ulaganja, nego zaštita vrijednosti onoga što su umirovljenici, odnosno radnici, tijekom svog životnog vijeka uložili u vlastitu štednju za vlastitu mirovinu. Kritičari kažu da je drugi mirovinski stup uništio državu, da treba slijediti primjere Poljske, Slovačke, ukinut ga. Kako vi odgovorite? Ma cijela Europa ima drugi mirovinski stup. Mislim, cijeli svijet koji imaju drugi mirovinski stup, samo se obveznost na drugačiji način definira. Kod nas je zakon u većini europskih zemalja kolektivnim ugovorima. Pa onda država, vlada ili ministri mogu to obvezati, recimo, za neku djelatnost, branšu, pa čak i za skupine, za liječnike. Recimo, u Belgiji je to obvezana mirovinska štednja i u svim zemljama je negdje u tom obliku štednje najmanje 90% stanovništva. Dakle, to je besmislica. Ti prigovori nisu nikada ničim argumentirani, osim činjenicom da su Poljska i, ne znam, Češka, zemlje koje se našle u financijskim problemima, pokupile te pare, tih 140 milijardi kuna ili 20 milijardi ili sad 18 milijardi eura, su vrlo interesantni. Zanimljivi su i svi bi rado ugrabili taj novac. Ono što građani... Veći dio je tako u državnim obveznicama, ali tako? Da, i dobro, i to treba spuštati, tu obvezatnost, dakle, ulaganje državne obveznice, i omogućava da se taj novac investira i da se prinosi povećaju. Moram reći da na svu sreću, nasuprot tih kritičara, taj Mirex indeks koji mjeri efikasnost od 30.4.2002. do danas je bolje pokazuje da se upravlja mirovinskim fondom nego u svim drugim dionicama u okviru ovog Crobex indeksa. Gospodine Hrelja, je li to baš tako? Znamo da su neki fondovi gubili novac, i to ozbiljan novac. Gledajte, mislim da smo počeli dramiti prerano. Ne da nemamo ni zeca, ni ribu za ručak, nego još nemamo ni štednjak. Ne? Naime, ovo što je rečeno, stvaraju se pretpostavke da se napravi jedan fond koji je... u ovom trenutku kamen spoticanja i oko toga se najviše glođemo, jer sve ostalo bi se više ili manje složili. Znači, ostatak reforme je dobar? Ovih 20%? Da, pa tu su, svi su rekli da su te reforme dobre. Što mi ste o fondu? Osim tog detalja. Međutim, da vas podsjetim, da li je
da li su obvezni mirovinski fondovi do sada ulagali u hrvatsko gospodarstvo? Jesu. Jesu li dobivali? Jesu. Jesu li gubili? Jesu. Jel postoji neko ko sa 100% točnošću može uvijek odrediti da će sa svakom dionicom dobiti? Ne postoji. E sad, umjesto da gube, ako ulažu u hrvatsko gospodarstvo, sad imaju i garanciju države. Šta je gore? Je li bilo gore ono kad su gubili totalno ili sa garancijom su sigurni ulagači u hrvatsko gospodarstvo? Od početka mirovinske reforme, drugi mirovinski stup je trebao biti potpora razvoju gospodarstva. Ko kaže da sutra nećemo napraviti posebnu firmu i reći fondovi investirajte u hidroelektrane, obnovljive izvore električne energije koja je jako, jako isplativa. Dalje, želimo li mi, odnosno da li znamo da obvezni mirovinski fondovi i sada ulažu u alternativne investicijske fondove bez državne garancije, što je još rizičnije i za sada su pokazatelji sasvim dobri. Moraju negdje ulagati jer obveznice su na najnižoj razini. Obveznica po 1% za 20 ni 40 godina neće donijeti onaj prinos koji mi danas imamo. Svi ovi koji su 21 godinu uplaćivali od prvog dana do danas, znači prosječno na kompletnu uplatu danas imaju 43% uz dva velika pada. Odnosno jedan veliki, jedan malo manji pad, veliki 2008. i sad smo imali za vrijeme korone drugi pad vrijednostnih papira. Gledajte, to tako jednostavno funkcionira. Mi možemo biti skeptici prema svemu. Ovo nije mini reforma, ovo su korekcije sustava sukladno promjenama u prvom stupu, jer dio promjena u drugom mirovinskom stupu su izazvale promjene u prvom mirovinskom stupu. Dobrovoljnost izlaska iz drugog mirovinskog stupa je proizvela dodatak od 27 u prvom mirovinskom stupu. I mi nemamo... Dakle, od početka godine, od 5 umirovljenika, 4 koje je moglo birati između prvog i kombiniranog, prvog i drugog, je odobralo prvi. Dobro, ali u prošloj godini je išlo 24%, u pretprošloj je išlo 38%. To sve ovisi koje će strukture u kojoj godini ići u mirovinu. Koliko je ko uplatio, znate, i u prvom i u drugom mirovinskom stupu osnovni je parametar koliko je ko uplatio. Imamo nekoliko reakcija. Ajmo krenuti od gospođe Puljak, samo da čujemo dakle, reakciju na ovo. Dobro, ako imamo taj rizični fond, a država jamči za polog, onda to i nije tako loše, ili je? Pa evo, navedite mi, ja ovdje pozivam sve da mi navedu zemlju u svijetu, na kugli zemaljskoj, gdje postoji takva vrsta alternativnog investicijskog fonda sa državnom garancijom. Pa nije valjda da smo mi evo, takvi inovatori u financijskim alatima i sredstvima, da smo, evo, Hrvatska se sjetila jedne novine, jedne revolucije. Dakle, to jednostavno ne postoji. Ne postoji, dakle, ono, netko ono investira i sam sebi garantira. Dakle, porezni obveznici ulažu i sami sebi porezni obveznici garantiraju. Dakle, ono što napravi se, dakle, bilo kakav dug sa tim fondom, pokriće, evo, poreza, svi skupa ćemo pokriti taj dug. Ali samo časak, dakle, od cijele ove reforme, ovo je zapravo problem. Dakle, država ponovo stavlja šapu na privatnu imovinu. To je namjera HDZ-a da stvori jednu državu kojoj kontrolira, ama baš sve. Dakle, kontrolira sad ovaj put i gdje će takav fond ulagati. Dakle, postavit će nekog upravitelja tog fonda koji će ulagati. Ovdje je gospođa rekla da je ovo odgovor na zapravo preporuku OECD-a, da se ulaže više u dionice, da se rizičnije. Međutim, to se moglo napraviti da se postojeće fondove, da im se ona ograničenja pomaknu, je li malo i da kaže, ok, ajde dio stavite u dionice. Ali ne, ovdje se sada osniva alternativni fond sa državnom garancijom. Kažem vam, nigdje u svijetu ne postoji. Hoćemo se mi malo vratiti na početak vaše emisije i minu reformu drugog i trećeg mirovinskog stupa. Ajmo samo na ovo pitanje konkretno. Postoji neka zemlja gdje ovaj model... Nema ni jedne zemlje koja ima drugi stup
stup na način kako ga mi imamo. Svaka zemlja uređuje svoj mirovinski sustav onako kako je to u okviru njenih mogućnosti i obzirom na njeno tržište. Znači, drugo, ko postavlja upravitelja tog fonda? To će država postaviti? Ne, neće nikakva država postaviti. Alternativni investicijski fond će dostaviti, kao što sam rekla, svoju strategiju ulaganja, prijedlog ministarstvu financija, procijenit će šta misli raditi, kako misli raditi, kakav je fiskalni učinak i po određenim pravilima na način kako rade alternativni financijski alternativni fondovi, pardon, će se procijeniti njegova opravdanost. Znači, to je naprosto jedan... Ko bi radio superviziju? Postup, pa superviziju će raditi Hrvatska agencija za nadzor financijskih usluga, koja i nadzire i tržište kapitala, a tako je to propisano i zakonom o obveznim mirovinskim fondovima. Da je neko to temeljitije čitao, vidio bi na koji način je to propisano. Ali dakle, ja bi se htjela vratiti na ovaj da ide vaš... U dionice, samo malo, dozvolite, ja vas moguće nisam prekidala. Idemo se vratiti malo na ovo što ste rekli, zašto svaki četvrti građanin se vraća u prvi stup. Pa ja mislim da je jako važno svima naglasiti da je drugi mirovinski stup na polovini svoje zrelosti. Znači, mi smo 2002. uveli mirovinski stup i država i vlada su odgovorno postupili na način kada su 2019. uveli mogućnost izbora između prvog i prvog i drugog. Znači, kada vi u trenutku odlaska u mirovinu se vama utvrđuje što je za vas povoljnije. Sada vam se daje mogućnosti da dignete 15% sredstava, ali isto transparentno vam se objašnjava na koji način će to utjecati na vašu buduću mirovinu. Znači, dok drugi mirovinski stup ne postigne svoju zrelost, a to očekujemo u idućih 10 do 15 godina, imamo institut mogućnosti, znači, izbora povoljnijeg prava. Na taj način štitimo one koji sad idu u mirovinu. Ne bih htjela da prođe ispod, kako se kaže, radara jedna izuzetno važna novina u okviru ove reforme, a to je dodatak koji se osigurava od 27% korisnicima drugog stupa. Znači, to je u okviru ovoga paketa, koji sada na dio mirovine od 1.1.2002. dobivaju 20,25%. Sada će dobiti dodatak od 27%. Znači, mi brinemo za one osiguranike, odnosno koji će sada ići u mirovinu ili koji su već u drugom stupu, njima će se od stupanja na snagu zakona mirovina preračunati. Ali isto tako stvaramo pretpostavke u srednjoročnom i dugoročnom razdoblju za osiguranje prinosa. A jedan od tih modela je i ovaj AIF. Ali i drugi stvari smo kroz ovaj paket propisali. Tu bi svakako htjela istaknuti investicijske projekte, odnosno infrastrukturne projekte koji moraju biti naš glavni cilj i liberalizacije i diverzifikaciju ulaganja u različite oblike imovine. Čekajte, infrastrukturni projekti, dakle ovo o čemu je govorio gospodin Hrelja, ako želite financirati solarnu elektranu, onda će fond ulagati... Izravno. Znači, propisujemo i mogućnost infrastrukturnih projekata. Donijet ćemo nakon stupanja na snagu zakona i uredbu gdje ćemo to detaljnije propisati. Ali smo preuzeli definiciju OECD-a da ako se... Ako želi neko kupiti Agrokor, to isto onda dolazi u tu kombinaciju. Pa ne bi sad o toj temi. Ali bih htjela vama reći da infrastrukturni projekat može biti i cesta, može biti i most, može biti brana. I brana. Mogu biti jako veliki infrastrukturni projekti gdje mirovinski fondovi, odnosno društva, mogu izravno ulagati pod određenim uvjetima. I sada ćemo, kao što sam rekla, uvesti definiciju koja je puno šira i koja ne traži da budu u svakom trenutku ti izlistani na burzi. Međutim, znači, uvodimo i mogućnost ulaganja u nekretnine izravno, što do sada nije bilo mogućnost. Dižemo limite ulaganja u dionice. Znači, pokušavamo na sve načine osigurati diversifikaciju i mogućnost ulaganja da bi se osigurali prinos. Jer ponovno naglašavam, nije ideja drugog mirovinskog sustava samo tržište kapitala. To je jako veliki njihov doprinos. Međutim, mi moramo voditi brigu o mirovinama naših umirovljenika.
Pa sadašnjih i budućih. Gospodine Vidoviću, prosječna mirovina u Hrvatskoj je nekih 440 eura kad se ove inozemne uračunate, odnosno oko 511. 508 eura. 548 je ukupna prosječna mirovina koja iznosi 47,5% udjela mirovine u prosječnoj plaći. Koliko 500? 548,75 eura. 548 eura prosječna mirovina, dakle mnogi imaju ispod te mirovine. Kad ljudi plate režije, koliko puta mogu otići u trgovinu s tim novcem? Kako preživjeti, kako povećati standard naših umirovljenika? Prvo se referiram na ovo. Mi već godinama kuburimo oko toga što je to prosječna mirovina. Šta se u nju uračunava, šta se uračunava. Kako kome paše, tako se i uzima. Da li su to samo mirovine ostvarene u Hrvatskoj? Šta je sa inozemnim mirovinama i tako dalje? Tako da je to šta je to prosječna mirovina kada se uzimaju sve mirovine i kada se usporede sa svim plaćama u Hrvatskoj, onda su one ispod 40, one su na 37%. Kada se sve uzme, onda je 440 eura. 47,5. Bez međunarodnih su 42-43%. E sad, dobro. Hoću reći, oko toga već postoje ozbiljni problemi. Ono što je činjenica, u Hrvatskoj nije problem financijska održivost mirovina. Bez obzira na ovo što se dio alimentira mirovinski... Kako nije problem? 20 milijardi država svake godine doda da bi se platio mirovinu. A zašto ne? A zašto ne bi? Gdje piše da se mora samo iz proračuna i iz doprinosa? Pa u Francuskoj ne doda, jel? Pa nije točno. I drugim zemljama postoje različiti modeli. Nikakav problem u tome. Može se financirati, pa doprinos specifični porezi koji su namjenski i tako dalje. Dakle, zašto ne? Ono što je problem, nama su mirovine socijalno neodržive. Socijalno neodržive, one su neadekvatne. One ne omogućavaju ljudima normalan, dostojanstven život. Dakle, što mi moramo napraviti? Ako se usporedimo sa većinom evropskih zemalja i sa prosjekom Evropske unije, ja koliko čujem, naš je BDP došao na 69 ili 67 milijardi eura, znači da je udio mirovina nama u BDP-u značajno pao ispod 10%. Prosječni i mirovinski izdaci u Evropskoj uniji su 12,5-12,6%. Nije dobro, kao je 7,200 ove godine. Ne može biti na 67, je to 11%, nije 9%. Pa, ali... Mislim, no prosti, mislim, korigiran, jer je 7,200 je ove godine. Govoriš o korigiranom. Naravno. Ma, suština je u ovome. Mi sad možemo, ni ne znamo koliko nam je BDP ove godine. Ali hoću reći ovo. Dakle, stvar je političke volje. Ako je to 14% u Portugalu, ako je to 15% negdje u Italiji, ako je to... Dakle, mi imamo dovoljno prostora, ako je to stvar političke volje i izbora, da se mirovine bitno povećaju, da se osigura da ljudima, ne, oni nisu na pragu, veći dio umirovljenika je ispod praga siromaštva. Mi moramo prepoznati da je ovdje riječ o skupini od 1.200.000 ljudi, od kojih je 560. Rizik siromaštva, starost je najveći rizik siromaštva. Zašto oni koji imaju preko 40 godina staža imaju 70% prosječne plaće? Mirovinu 70% prosječne plaće. Ali, mislim, pitanje je koliko smo radili i koliko smo davali. Ovdje, hoću... Mnogi ljudi nisu svojom voljom bili prisiljeni otići u mirovinu jer su zatvorene tvornice. Za njih postoje socijalna sidra i njih moramo. 90. godina su tjerali ljude. Što je sa stranim radnicima? Puno stranih radnika dolazi, kažu 200.000 radnih dozvola da će se izdati iduće godine. Plaćaju doprinose. Oni uplaćuju u mirovinski? Je li povlače? Ne znam, ne palci. Ne mogu povlaći, to se povlači nakon određenih godina staža i ako imamo socijalne sporazume sa njihovim zemljama. Znači, moraju ugovor s Nepalom, inače taj novac ostaje ovdje. Inače će ostati ovdje, da. Pa evo, ako se mogu ja uključiti i podsjetiti da mirovanje u najvećoj mjeri ovisi o navršenom mirovinskom stažu i ostvarenoj plaći tijekom radnog vijeka. I definitivno duži ostanak u svijetu rada osigurava veće mirovine. U mandatu ove vlade od 16. do danas mirovine su povećane 53%, a najniže 67%. Znači, učinjen je ogroman iskorak u okviru mirovinskog sustava i ne samo kroz usklađivanje, nego i kroz mnoge mjere kroz mirovinsku reformu i mi nastavljamo na tom tragu. Ove godine je 881 milijon eura osigurano za mirovinski sustav generacijske solidarnosti. Do kraja godine, šta će umirovljenici dobiti? Molim? Do kraja godine, dakle, Božić, Nova godina, kako će se poboljšati budžet umirovljenika?
Mirovinski sustav nije socijalna kategorija. Ja bih podsjetila da je od 2021. do danas 6 jednokratnih isplata osigurano za više od 700.000 umirovljenika, za što je osigurano više od 374 možda bude miliona. I sedma. Eura. Može bude i sedma. Do kraja godine, gospodine Kralj, ako iko zna, vi znate. Vi to pa ne znam, ali volio bih da bude. Čekaj, kako ne znate vi? Kažu, pa ne znam. Krelja je glavni pregovarač u tom pa, smislu. Dobro, nazivali se o žetončićem jer ste... Birokratskog sustava upravljanja, ovdje se radi o tome da se treba redefinirati sam sustav i osigurati. I to u tom pravcu, to mora biti cilj, da se povećaju mirovine barem za jednu trećinu. Puljak, za kraj, Hrvatska je i dalje među najsiromašnijim zemljama Europe, tako su i naši umirovljenici među najsiromašnijim umirovljenicima Europe uz sve ove pohvale vlade sama sebi. Ja još jednom upozoravam, ova reforma je na kraju pljačka privatne imovine i privatna imovina će završiti u nečije džepove. Dakle, izmišljamo jedan model koji ne postoji nigdje u svijetu upravo zato da bi prikriveno državno subvencionirali. Vlada je pokazala da je odgovorna, da zna voditi politiku. Nikada isplata mirovine nije došla u pitanje, niti će doći. Mi imamo mjere i vodimo brigu o svim kategorijama naših umirovljenika, prvom, drugom i trećem stupu i sadašnjim i budućim. Duže sam rečenicu. Mirovinski trošak 2023. u odnosu 2022. je povećan za 20% zahvaljujući svim novinama koje su ugrađene. A 20% odgovor, više? Molim? 20% više? Da. U super izbornoj godini? Ne, ovo nije super izborna. Ove godine, ove godine je već će biti isplaćeno, a još 20% će biti povećan, dakle u dvije godine 40% će biti povećan proračun. Prema tome, to nema veze sa izborima, ali ono što sam htio replicirati gospođi Puljak, u trenutku kad neko odlazi i vi kad odete i ja kad odem u mirovinu i tako dalje, onda ćemo znati koliko smo zaradili mirovine, koliko smo uplaćivali, koliko smo bili vrijedni, koliko smo napredovali i kakve smo imali plaće u odnosu na prosječne plaće i takva će biti naša mirovina. Samo jedna rečenica. Odustanite od alternativnog fonda i ja sam siguran da će sve ovo ostalo proći jednoglasno u Saboru. Ja mislim da nam je svima cilj poticanje u hrvatsko gospodarstvo i veći broj radnih mjesta. Mirovinski sustav i naša sredstva tome trebaju služiti. Hvala lijepa na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti. Poštovani gledatelji, ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će treći dnevnik. Laka vam noć.